Dobar dan, moje ime je Gordana Miškulin. Kao što ste vidjeli u prethodnim najavama, danas počinjemo sa novom političkom emisijom koja se zove Istina. Sa istinom, kroz naše interesantne goste, pokušat ćemo približiti sve ono što tišti građane Novog Zagreba. Naš večerašnji gost je gospodin Jadran Kovatović, predsjednik vijeća Gradske četvrti Novi Zagreb Zapad, za koje kažu da je najdugovječniji predsjednik vijeća, za mnoge uspješan, za neke upitan, ali evo, nadam se da ćemo večeras uspjeti doći do niza istina koje je. Prije nego što krenemo sa pitanjima, Jadranko, sretan rođendan, znamo da je Hvala, evo. Da, jučer mi je bio rođendan, hvala lijepo da ste se sjetili. A Dolina Napolitanke, volim ono, jedi Hrvatsko, živimo tako kraši najbolji. Hvala. Evo, za večeras nekako moje prvo pitanje je bilo, s obzirom da ste toliko dugo predsjednik vijeća Gradske četvrti ili ste bili potpredsjednik, kako vi vidite ustroj mjesne samouprave i da li bi možda vi ustrojili mjesnu samoupravu na način da Novi Zagreb bude ipak jedna jedinica, kako bi ju nazvali, sa malo većim mjesnim odborima i da li bi to na taj način puno bolje funkcioniralo za građane Novog Zagreba? Apsolutno bi bolje funkcioniralo. Sad je to preglomazan aparat. Bilo bi bolje da smo svi jedna, ali onda bi se pretvarali već u općinu. Bilo bi treći grad po veličini u Hrvatskoj i na neki način bi remetili se ovaj sadašnji ustroj snaga, gdje je moć podijeljena između gradonačelnika i skupštine sa jednim tako velikim vijećem. Bi se već postavili pitanje jednog ozbiljnih proračuna, ozbiljnih ovlasti i dugoročno bi doveli do decentralizacije. To bi u konačnici sa nekakvim dobrim predsjednikom i dobro izabranim članom mjesnim odborima za Novi Zagreb bilo bolje, ali ustroj je takav trenutno i ne vjerujem da će u skoroj budućnosti političke snage koje vode grad i državu ići u pravcu decentralizacije jer bi se onda generalno umanjivala njihova moć i utjecaj na djelovanje same mjesne samouprave. Pa sa jedne strane sam čak i očekivala ovakav odgovor. Međutim, ono što građane najviše tišti ovaj veliki broj mjesnih odbora koji imamo u gradu Zagrebu, pa i u samom Novom Zagrebu, ako uzmemo znači Istok, Zapad i Brezovicu, koji se jednostavno rasplinjuje. Pitanje je koliko to može najbolje funkcionirati ili bi možda bilo dobro da su predsjednici mjesnih odbora u stvari vijećnici u velikom vijeću, na taj način se bolje izborili za sredstva koja im se daju za njihove kvartove. Sigurno bi to bilo bolje da su predsjednici vijeća mjesnih odbora, ujedno i članovi vijeća gradske četvrti. S time bi se postigle dvije stvari. Prva stvar što bi svako nas je bilo ravnomjerno raspoređeno i zastupljeno. Sad ja u vijeću imam tri člana imali smo u prošlom sazivu tri člana iz Blata, sad imamo opet tri člana iz Blata, imamo dva iz Sigeta i još dva iz nekih naselja, dok poslije naselja koja uopće nemaju predstavnika. I onda je, meni je puno teže tako, jer onda se ja moram predstaviti na 7-8 naselja koji nemaju svog predstavnika, a predsjednik mjesta odbora tamo. A druga stvar što bi to bilo financijski bi dobro je, jer sad plaćamo im predsjednika mjesnog odbora sa vrlo upitnim ovlastima i s druge strane člana vijeća sa upitnim doprinosom samoj sjednici vijeća. A sad kad već razgovaramo o vijeću, samo jedno kratko pitanje, nećemo dugo u to ulaziti. Što vi mislite o snimanju sjednica vijeća, obzirom da vidimo da ima prijepora u pojedinim vijećima, pa tako i u Novom Zagrebu? Da se donese odluka ili osiguraju sredstva da se snimaju sjednice vijeća, ja sam prvi za. Ali je neprihvatljivo da snima pojedinac, kogod to bio, neovisno iz koje političke opcije, da snima pojedinac, jer se s tim samim tim otvara mogućnost određene manipulacije. Prezentiranje samo na društvenim mrežama dovodi i drugi oblik, jer se obično ako se emitira na mojoj stranici, vašoj stranici ili nečijoj trećoj stranici, ipak se zna ko je na toj stranici i oni mogu komentirati dok neki drugi ne moraju biti članovi te stranice. Otvara se znači mogućnost manipulacije i što je najvažnije, nijedna društvena mreža pojedinačnoj stranici ne daje stvarno širu javnost. Najveće stranice imaju to, evo, Kajzerice ili ovi za Jeruščicu ili tako par imaju do 1000 članova. Novi Zagreb Zapad ima 75.000 stanovnika, 50.000, 46.000 s pravom glasa,
49.000 informatičkih pismeni prisutnih na internetu. Ako ih 1.000, samo znači da je to manje od 2%, znači ne postiže se javnost. Ali ako bi se na internet, ako bi sama mjesna samouprava osigurala, evo, to može biti jedna inicijativa koju mogu ja predložiti, da se to jednostavna sjednica snima i objavljuje, osobno ne vidim problem. Ne smeta meni ni ovo, ali ja sam samo prvi među jednakima, velikom broju vijećnika, mom koalicijskom partneru, gospodinu Željku, i smetaju takve stvari. Ja sam dužan poštovati volju većine. Bez obzira na svoje osobno mišljenje, ja osobno sam bio suzdržan kad se donosila odluka. Rekao sam čak kako se skupi dovoljno ruku i moj glas bude presudan da ću ja biti za, ali definitivno sam rekao dok 2/3 vijećnika a priori odbijaju, a izabrali su me oni, niko drugi. Ja sam već ušao voljom građana, ali za predsjednika sam izabran voljom vijećnika, ja ću poštovati odluku i to štititi. Znači, apsolutno sam za snimanje u jednom organiziranom, što bi trebala sebe preuzeti mjesta samouprava. Protiv sam pojedinačnih snimanja bilo kojeg vijećnika ili bilo koje političke opcije, jer bez obzira na koliko je namjera dobra, uvijek ostaje prostora za nekakav oblik manipulacije ili manipulno informiranja. Pa ovome što ste rekli, znači da završimo s tim, ostaje ona mogućnost da se eventualno snime, da budemo prvo vijeće koje bi snimalo, možda i stavilo na službene stranice mjesne samouprave, recimo link gdje bi se vidio snimak te cijele. Neće biti prvo vijeće, u nekim vijećima gdje su razumni predsjednici, ja sam ovo osobno pokrenuo inicijativu, jedan od novih predsjednika, ostavim njemu da se objavi, je sa mnom puno razgovarao, on će pokušati nabaviti kamere i staviti. Ako to zaživi, mi sigurno nećemo ostati kolegu usamljenog. Ako njega je situacija dosta drugačija, on bi jednostavno nabavio te GoPro kamere, koje se veoma kvalitetno mogu prenositi na, direktno na internet ili na laptop ili nešto preko čega se može pustiti u prostor i biti dostupno. Ne vidim prepreku tome, ali kako bih rekao, ono svoje četvrti ne uspijeva riješiti neke krucijalne stvari pa se može s tim baviti. Ja ove godine trebam pokrenuti izgradnju 3 škole. 2 vrtića i za iduću godinu pokrenuti sve za izgradnju škole. 3. vrtića u Klari, i to mene toliko zaokuplja da mi snimanje u ovom trenutku nije problem, ali danas sam bio na Jabuci vezano za ovaj naš prekrasni Bor na ovome i novinarka se Jabuke rekla da kad zatražimo da će ovdje se dogovoriti s urednikom da se jedna naša sjednica snimi, čisto da ljudi gledaju kako to izgleda. Ja ću to odraditi se na prvoj sljedećoj sa kolegama, zatražiti dozvolu, mada mislim da to neće biti upitno. A i ta će se valjda vidjeti da niko nije protiv snimanja javne televizije, nego je određen otpor prema pojedinačnom snimljanju. Pa u stvari to nije loše biti toga je da građani vide na koji način ti legalno izabrani predstavnici uopće sudjeluju na sjednicama, da se ne dogodi da su ono samo što kaže narod fikusi, gledaju u tablet koji imaju, a da ne sudjeluju aktivno. No dobro, pustimo sada to, vidimo da su se mnogi projekti pokrenuli, koji biste izdvojili? Najvažnije 2 projekta u ovoj godini što radim su izradnje nogostupa u Hrašću i u Čehima. Prije svega zato što građani traže već jedni 8, drugi 12 godina i uvijek je bio neko imao izgovor ili je neko treći bio kriv. Nekad se prebacivalo na grad koji ima puno više novaca nego vijeće. Ja sam smatrao da je došlo vrijeme da se to napravi i to se sad gradi. I to smatram daleko najvećim i najvažnijim projektom. S druge strane, velikim projektom smatram zadnju fazu građevinske dozvole za školu u Blatu, koja bi trebala pomoći školi u Savskom gaju da izdrži ovaj novi pritisak učenika koji dolaze ove godine, kada se napušta 4 osma razreda izlazi, a dolazi 6 prvih razreda, znači 2 razreda više. Definitivno je rekonstrukcija iz temelja vrtića u Remetincu, ovoga koji ima azbestni krov, i rekonstrukcija iz temelja vrtića u Odri koji je najstariji vrtić kod nas. To smatram ovako zbilja važnim objektima i malo ove avangarde. Prvo mokro igralište, suho i mokro igralište će biti posebno u Sigetu, koji imaju Paris, Berlin, Cirih.
i neki puno bogatiji evropski gradovi, ali ja sjećam kad sam prije 14 godina gradio park za pse, isto je bilo pitanje zvao se to avangardom, a danas su skoro događanje naroda bilo kad su ga htjeli srušiti. Mi ne možemo prezirati činjenicu da se sve mijenja, jeli? Prošle su vremena kad smo živjeli u kućama i imali pse dvorište. Ljudi su zadržali naviku da imaju ljubimca, on je tu. Ja se samo držim jednog pravila. Prvo sagradim dječji igrač, tako i na Kajzerci. Sad je napravljen dječji igrač te prošle godine, sad možemo napraviti park za pse. Ako držiš tu nekakvu liniju, onda se uglavnom sve to pomiri. I to je važno, predstavnik iz Razlije. Jer jednom predstavniku iz Blata ili iz Čeha je nepomljivo raditi pseće igralište, ali nekom iz Sigeta koji se rodio kraj vrtića, kraj dva vrtića, koji ima 11 dječjih igrališta, Blato ima jedno, je naravno potpuno drugi prioritet. Jer isto ima negdje oko 700-800 pasa i ljubimaca koje de facto gdje na kraju nečiški postupišćenake. Tako treba osluškivati bilo i u stvari tražiti što odgovara jednima i drugima. I ako uhvatimo tu finu liniju, onda to funkcionira. Znači, istaknuo sam ove škole vrtiće kao najvažnije projekte koje radimo. Vratit ćemo se poslije na ovo mokro suho dječje igralište. Međutim, mene zanima jedna stvar, cijelo vrijeme me kopka. Svi vole, pa tako i vi ste negdje imali, koliko se sjećamo, o kampanji, most preko Save, uređenje bolnice i rotor. To je nešto što građane Novog Zagreba najviše nekako zanima, jer to ih vuče prema rekreaciji ili prema jednostavnijem rješenju putovanja preko kružnog toka. Da se mene pita, prvo bi bio napravljen most, s njim bi se rasteretio rotor i postavljeno bio napravljen rotor. Bolnica, nije se sjetim obično kad smo bolesni, ali ako bi neko ponudio bolnicu ispred svega ovog dvoga, to ne bi bio ja, jer uvijek razmišljam, kažu da se zdrav čovjek tišću želje bolesti samo jedno, ali sigurno da neko predloži, moj glas bi šao za bolnicu, ali ne bi bio inicijator, ono što se kaže vrti vraga. Znači, prioritet, kad bi se mene pitalo, išao bi prvo most. Dva razloga. Most je brže i jednostavnije napraviti, skuplji je, ali njegov efekat sama postiže, rastereti se ovaj domovinski most, rastereti se rotor i onda jednostavnije ga i najviše strada. Što će sad biti? Ako nam ga počnu kopati u bilo koje doba godine, ja ću kući ići preko Prečkog ili preko obilaznice Buzina, preko Domovinskog. Nije nešto što me veseli, ali to je tako i tako ćemo raditi. Dakle, kad možemo očekivati onda rotor? To će ono u konačnici biti prije ili neće? Govorilo se svibanj, lipanj, ali vidimo da će rotor biti prvi jer su osigurana sredstva. Ostajem kod tome. Navodno će rotor biti prvi. Jesu osigurana sredstva. Da. Pa zašto sam pitala bolnicu? Ovih dana sam čula da ipak nekako grad dolazi do onoga dijela da mu se daje ta bolnica, da može ipak se nam nešto... Ta bolnica će zaživiti jednom koji je država da grad. Moje osobno mišljenje je duboko osobno uvjerenje. Ta bolnica će zaživiti jedinog se država prepusti gradu Zagrebu. Pa, jer to naš gradonačelnik voli takve stvari. Volite velike, uočljive, upečatljive objekte. Kako bi on te zatvorio, ne znam, ali da sam siguran da bi zatvorio bio. A recite što mislite o tome, vidim da nikako nigdje niko ne spominje domove umirovljenika koji doista fale. Mislim da je to prevelik zaokret za grad. Stvorite Zagreb, jedino uređene domove i dovesti stanovništvo izvana kad bi trebalo ići prema vani je greška. Ja mislim da je to problem države i da bi grad jako pogriješio ako bi uzela sebe preuzmanje takve stvari. Već je greška što mi smo preuzeli škole i vrtiće. To je se ne zna mene. Mi pričamo o jednom ogromnom proračunu grada koji je 6 milijardi. Ali proračun ove države je 126 milijardi. I ako u Zagrebu bude samo 6 milijardi, nešto nije u redu. Jer po toj logici bi trebalo biti 36 milijardi u gradu Zagrebu. Onda bi škole. Mi imamo više škola, više djece nego polovica Hrvatske. Nema nikog ko se s nama može nositi bilo kojom pogledu. I žalostno je da država koja ima tako enormna sredstva ne riješi pitanje domova, što bi pomoći trebala. Ne treba to rješavati grad iz prireza raza. Grad bi se trebao brinuti za parkove, prometnice, rasvjetu, dječje igralište, takve stvari. I mostove nek se gradi grad, i bolnice nek uređuje, jer to je aktivan život.
Ali škole, vrtići, domovi umirovljenika morala bi dati država. Moja duboka osobna uvjerenja i moje poznavanje kako to funkcionira izvan Hrvatske govori da sam u pravu. Pa čak se tu mogu složiti s vama, jer se mi uvijek pitamo zašto vijeće mora nositi taj teret ili gradski ured za obrazovanje kada škole i vrtići imaju svoja resorna ministarstva koja bi se s tim bavila, odnosno čak se petljaju način funkcioniranja ako je to tako nužno ili potrebno, imaju svoje inspektorate, tako da bi i taj dio brige kroz demografsku sliku trebali pratiti gdje bi se što gradilo. U 16 godina, 12 punih, koliko sam ja ovdje kao predsjednik veći dio vremena, 2 godine kao potpredsjednik, vijeće, dok sam ja bio na njemu čelu, nije ništa bilo ovdje, dok sam bio potpredsjednik, je sagradilo 3 vrtića. Izabirali smo u gradu još 3 vrtića. Ministarstvo, čija su sredstva enormno veća od ovoga što jedno vijeće ima, napravo je nula u Novom Zagrebu. Šta više reći, nije moja želja da trošim novce na vrtiće. To je potreba. Potreba koja se nameće u svakodnevnom životu. Mi smo našli model tih područnih vrtića u jednoj zakonskoj normativi koja kaže da roditelj s djetom ne treba više od 16 minuta biti od najbliže predškolske ustanove. Tako smo se gradili prvo u Maloj Mlaki, koji smo dali poticaj, smo se gradili u Blatu, ovaj naš vrtić, na kraju smo se gradili u Lučkom i ako se mene pita, i ako još budem odlučivao, vjerovatno hoću se gradit ćemo još jedan vrtić. Ali ono što mene nekako najviše muči, pa i same građane, a to je gradi se i to je nužno i potrebno. Da. Tako? Ali da. Međutim, što kad ta djeca odrastu? Vidimo da je naša i demografska slika takva da je ona u opadanju i da većina mladih ljudi bježi izvan granica Republike Hrvatske. I na kraju, evo koliko imam informaciju, u nekim dijelovima grada, ne kažem da je ovdje za Novi Zagreb, u stvari imamo mjesto u vrtićima. Čak piše oglas imamo mjesto u vrtićima. Da, centar grada. Centar grada odumire, periferija ne uspije se grad ono brzo. Mi smo uvijek imali više djece nego vrtića. Nekad davno je za vrijeme bivše ravnateljice Utrine cijeli autobus vozio djecu iz Remetinca. Danas imamo još više djece. Proći će godine, po meni čitavo desetljeće prije nešto se zaustavi ekspanzija mladih obitelji u Novom Zagrebu. Zagreb smo najbrže rastuće naselje u gradu Zagrebu. Da, to je to što to vidimo po domovima zdravlja koji su isto zastarjeli, nisu dobri, ne ulaže se u njih i ljudi jednostavno moraju biti, umjesto što se kaže u jednoj blizini, imaju naselje Velika Ušica, relativno smo blizu centra grada, iz jedne Sesveta se do glavnog kolodora putuješ sat i po iz Novog Zagreba, ako te ne zaustavi neki most za čas tamo. I to je činjenica da sve te kućice se mijenjaju sa zgradama, onda umjesto četvoročlane obitelji imate 16 stanova sa 16 tročlanih, četvoročlanih obitelji. Sad kada smo razgovarali o tim vrtićima i svemu tome što se događa, da se mi vratimo na ono mokro i suho. Znamo da danas imate sjednicu vijeća gradske četvrti gdje su pozvani, ja mislim, i predstavnici udruga da bi jednostavno vidjeli prezentaciju. Svi vijećnici mjesnog odbora Siget u kojem se to gradi. I svi vijećnici mjesnog odbora Botinec, kojim bi se do godine ja osobno predložio da vijećnicima, nakon što se tako o tome što je ravnateljica vrtića i mjesni odbor. Ja bih sad ovako da naši gledatelji steknu sliku jednu određenu. Da li su ti mokro suhi vrtići, znači to su oni mali akvaparkovi ili tako za djecu, da li će oni biti za široku upotrebu ili je to u sklopu vrtića? Isključivo u sklopu. Dakle, sada, mislim, evo pitanje, znači koje su meni inače postavljali i pitali, a i samo se meni nameća, to je koja je to svrha, obzirom da se vrtići grupe spajaju, da se radi kraće, da ljudi odlaze na godišnje odmore, a period kada je najtoplije, najvruće, znači od 12 sati pa negdje do 3-4, djeca su ili na spavanju, oni su zatvoreno, ne mogu biti na suncu, roditelji već dolaze, da li je to veliki više milijonski iznos, pretpostavljam da je to nekoliko miliona kuna, treba uložiti na takav način u vrtiću. Riječ je mokri dio igrališta, 1.300.000 kuna, suhi dio igrališta oko 900.000 kuna. Vidite da razlika nije baš prevelika i to je isključivo zato jer taj mokri dio ima još sjednice gore da ih zaštiti od toga.
Sad ću vam reći kako su mene nagovorili. Znate li da je u gradu Zagrebu vrtić koji zadrži najviše djece, 273 cijelo ljeto? Kao su to financijski razlozi? Godinu čitali na jedno je nekoliko generacija djece koje svoje ljeto provode u Zagrebu. Ako su vrtići, znači da im i roditelji rade, jedna ili oba dva. I oni su prisiljeni cijeli svoj životni vijek do 7 godina provesti od 12 do 2 u klimatiziranoj prostoriji, a ovako mogu provesti vani, ispod tih velikih sjenica, u vodi igrat se kao da ih je neko odveo, recimo čateži tu, jer što je minuta ne mogu priuštiti, nemaju slobodnog vremena, nemaju financijske mogućnosti i većina te djece ne vidi more u svojih škola. Znači podatak 273 djece ostaje preko ljeta u samo tom jednom vrtiću Boticu. Ako tako gledate, ako je vrijedna taj rok trajanja takvog igrališta 30 godina, ako je garancija 10 godina za sve investiranje, i ako pogledate koliko djece i koliko prođe, vi ćete za nekakve stotinje kuna po djetetu omogućiti jedan potpuno novi životni standard za tu djecu. Ta količina novca me nije dovoljna da povučem 5 metara kanalizacije u Lučkom na 5 metara dubine. I ja da povučem kanalizaciju kroz Lučko mi ti treba 60 miliona. Ja bi sa 6 miliona svih 6 vrtića uredio kako treba. Nikad ne možeš znati, vrijeme će pokazati što je dobro. Ali ja sam usnijem bio, moji su statine strane, svetko braća, ja sam na more otišao. Meni je rođendan 6.6. ja sam već nekoliko puta u životu već za svoj rođendan bio dole. Zamislite da neka djeca ne mogu desetljeća otići do mora i da mu ne možeš priuštiti tu, da osim da bude u sobi pod prisilno spava poslije toga jer ne znaju šta će sa njim tete i one se moraju odmoriti, je mene motiviralo za tako nešto. Misao da sam u pravu donosim i zato sam dobio konsenzus svih političkih opcija koje djeluju, iako se ne slažemo u mnogim stvarima. Oko djece su ljudi puno fleksibilniji. Ja mislim da je to dobro. Zato sam i omogućio tu prezentaciju da se svi upoznaju. Jel? Ponekad otpor se stvara iz neznanja. I ja sam otpora prema nekim stvarima, ali ja vjerujem da će... Uostalom, vijećnici će vidjeti o čem je riječ. Isto neću ja iskoristiti kad se oni odmah zapale, nego ćemo mi vidjeti kako to je izgleda u Sigetu. Nemam nijednu primjedbu, iako je vrtić u Sigetu razdvojen do besvijesti. Strašno, nijedan roditelj se nije žalio. Nemogući uvjeti, u novoj trećini djeca su unutra, ali svi se nosićemo na staklu jer svi čekaju tu bajku koju će dobiti. Pa dobro, to je pozitivan entuzijazam, da. Ta volja, sreća, njihovi nosići na staklu već govore da se nešto će biti. Ja osobno se nadam i vjerujem da će biti dobro. Ako pogriješimo, ja ne vjerujem, ali ako pogriješimo u Boticu grašt, nećemo i snosit ćemo konsekvence, ali straje rota ne izmjerima. Ali ako je zaživjelo svugdje u Europi i nigdje nijedan mokro igralište nije zaustavljeno, dobro mi Hrvati. Pa dobro, mislim, ja idem nekako onom logikom da djeci ipak potrebni i san. Zna se za njihov razvoj u tojim godinama da bi oni ipak trebali spavati, pa ne možemo računati da je 273 djece 6 godina ili 7 pred školu, nego da su to uzrast, znači jedna godina, dvije godine, tri godine, tri, četiri, kada je... Istina, ja sam rekao ukupan broj, ali dobro, još oni prvu godinu se jaslice ne prime, to su djeca od druge do šeste godine, ali nije tolika razlika u cijeni. Igralište mokro je dva puta veće od suhoga, a skuplje je 30%, što znači da metar kvadratni vodenog igrališta je jeftiniji od metra kvadratnog suhog igrališta. Suho igralište na Kajzerici, koje manje je koštalo 2,5 miliona kuna, jer su naprave koje su za djecu, sve ti zbog raznih tih certifikata, mi smo dio Europske unije, ti sad da zabiješ stupić, moraš znati da ima certifikat. To bi bilo idealno u Remetincu. Remetinec po meni ima najljepši park za djecu, onaj sam je u borovima, u šumi. Vrlo je nezgodno takvu vrstu igrališta u današnjem mentalnom odgoju staviti na otvorenom. Vani to imaju. To je jedna određena kultura življenja. Kod nas još uvijek sve ne skupljaju za psima izmet. Znate, te naprave su od Rolls-Royce-a,
one su antibakteriološki napravljene, imaju od te gume, nisu ove kockice, nek su lijevane gume, to je daleko viši standard. I tu sigurno neće biti, ali ja mislim ipak potreban nekakav nadzor. Mislim da mi kao društvo, hvala Bogu nema više onog razbijanja i rasturanja klupa, ali mi kao društvo nismo spremni tako nešto postaviti. Ja znam kad sam jednom postavio u Sigetu vane rostrojene tuševe, neko ih je razbio i kad su nove dijete, ona je rekla da su krivi u školi jer su ga poslali u školi, nije donio papuće. I zato da imam pravo razbiti. Mislim, taj mentalitet mene brano brine u Hrvatskoj. U principu bi mogli napraviti one male česme. Bi bile zgodne po kvartovima, zašto ne bi djeca imala? Da, to bi bilo jedan tako imidž jednog grada i toga. Međutim, sad kada smo taj dio, ja bi se nadovezala na još jedan vrtić. I to mi je bio upit da pitam. Dakle, Mrkšina. Mrkšina. Dječje igralište u Mrkšina. Kada ljudi čekaju... Ovo gledaju svećenici. Čujte me ovako, dobro. Otkako sam predsjednik vijeća. Učestvujem u pregovorima sa Svetom Stolcem, već duhovnim župnikom i drugim župnikom. Župnik su najmanji problem. Kolega župnik Darko i ovaj prije su uvijek bili za. Ali kao za vraga, kad god se treba realizirati, neka viša sila ulozi. Svašta smo lagali. Uređivali smo fasade, širili smo groblja, ali nikad nismo dobili to zemljište. Tamo Italije neko napikava nogometima. Ja sam se u jednom trenutku umorio, baš sam se umorio, i bilo mi više, kad gradonačelnik dođe, to moramo napraviti. Ne možeš ti s crkvom samo napraviti. To za vrtić ili za dječje igralište? Ja govorim prvenstveno vrtiću prvog puta Mrkšine, jer iz nje proizilaze ovo sljedeće što sam rekao. Znači, u jednom trenutku sam ja shvatio, kao davno kad sam na Kajzerici odustao da se radi škola na ono ili odna privatnom zemljištu, grad nikad nije uspio platiti, pa smo prešli vamo od Urika, s Urikom smo se govorili, i mi ćemo na lokaciji u Klari, koje je neko smislio da će doći romsko naselje. Ta informacija je bila više zlonamjera nego ovo, ali meni pomoglo da sam tad shvatio da grad Zbilja ima gradskog zemljišta, koje se, kako ga baš gledaš od Vrskoj snemba, nalazi u centru naselja i čekaj. Imamo krasnu zemlju, mi ćemo vrtić pokrenuti ove godine projektiranje, idući godine gradnju, vrtića u Svetoj Klari. I pošto će vrtić biti na drugoj lokaciji, onaj prekrasni u Mrkšinoj, ćemo napraviti jedno od najljepših igrališta u koji ćemo potrošiti 1.700.000 kuna i napraviti jedno prekrasno dječje igralište u sljedećih mjeseci. Evo imate ekskluzivu da to objavite. Pa evo, jako mi je drago, ja sam vidjela troškovnik da je 1.448.000. Vjerovatno bez PDV-a. Bez PDV-a, tako je, i one sprave, to je sve skupa krasno. E, tu bi se sad nadovezali na pitanje koje mene mučilo svih ovih godina. Da. A to su podružnice holdinga, Zrinjevac. Da. Kada idemo gledati koliko koštaju određene sprave, vidimo da nekako taj Zrinjevac, kada je kupio od firma koja se kupio sprave, da ih sad ne reklamiramo, one narastu dok dođu do nas. Tako je, puta tri. Ja mislim da je to malo preplaćeno. Da li biste vi kao vijeće, evo da se onda u jednom kompletu odgovorite, kao predsjednik vijeća možda preferirali da podružnice grada Zagreba budu konkurentne u odnosu na privatne firme, da se ipak oni natječu na nekim cijelama? Ja bih vam mogao objasniti zašto je to, ali mislim da vi znate zašto je to. Ja ću vam reći kako ja taj problem rješavam kod sebe. Ja naručim igralište na Kajzerici, 2,5 miliona kuna i plati ga. Kajzerica nije imala ništa, trebala je. Ako mi pošalju račun na 1.980.000 kuna za Mrkšinu, onda odem u grad i kažem ja se ne želim na cijenu, ali sam ja sam na tom selu i onda će ovih 1.400.000 i nešto plus PDV, ja uvijek govorim s PDV-om, ja mislim da je to prevara građana kad kažu ljudi bez PDV-a. I ovaj na Kajzerici je bio 1.998.000 bez PDV-a, da? Ali ja kažem, ajte vi platite drugo, sitnice na broj. I oni obično pristanu. Pošto će oni meni sagraditi vrtić u Mrkšinoj, od dječjeg igrališta u Mrkšinoj, bez kune iz vijeća, ja ovako razmišljam, sve sagradio holding,
Ja jesam dao 2 miliona, sam dobio 2 igrališta i to je meni dovoljno da nastavim funkcionirati. Zašto su cijene takve? Probat ću malo lajčki reći, ne pravdam nikoga. Samo objašnjam da ne bi bilo zabune. Kad negdje nešto neštima, pa građana zove u sredu gradonačelnika, pa on dođe i počne vikati, sutra dođu to popraviti. Šta misli što isto plati? Taj koji dojuri da to popravi svoju ili tuđu grešku, mora plati radnike, mora to vjerovatno, logično je, da stvara zalihu kroz višu cijenu. Holding novce ne može izvlačiti u profit, ali mora naplaćivati svoje usluge skuplje da bi mogao intervenirati. U jednim idealnim uvjetima sve bi funkcioniralo, ne trebalo intervenirati. Ne odobravam sistem. Naveo sam moj zaključak i naveo sam kako ja to rješam u redu. Skupi ste, napravit ću kod vas taj skup, ali ovaj drugi ja nemam, a me trebaju dva. Ili mi spuste cijenu ili nek prati gospodin Bilić. Neće da spuste cijenu, pa onda prati gospodin Bilić, ali ja dam je dva igrališta za cijenu jednog što se tiče vijeća. I tako ja to se s ovom rješavam, jer ako ne mogu spriječiti, ja nisam za onu priču, preskupo je rađe, nećemo raditi, jer šta ako ne se niko ne reagira? Što ako ostane prestupo? Što ako istekne mandat, a nije sagrađeno ništa? Ja se ne zanosim ispravljanjem krivih drina, niti, to su već problemi cijele države, to su problemi društva, to su promijenitelje upravljanja u ovom gradu, više državi. Ja samo želim biti funkcionalan u tom kratkom vremenskom periodu kojem ja odlučujem. I možda zato sam najdugovječniji. Ne odobravam puno toga, ali radim u djatim uvjetima. Znate kako mi to? Baci vas u mrzlu vodu. Neko će izaći van. Neko će stisnuti zubi i preplivat. Nije ugodan jedan ko prepliva. Ali u redu kad on prepliva, izađe van i tamo ima malo odvika. Ne pošto se čas da ono kaže, ej, halo, pa plivajte. Hoću reći, istina je negdje u sredini. Ja sam iskreno rekao, znači ne slažem se s cijenama, svjestan sam da ih ne mogu promijeniti, ali koristim sve utjecaj, moć i pamet da onda dobijem nešto od te mase. Jer oni će toliko zaraditi na mom igralištu u Kajzerici, ja samo tražim da taj dio koji su zaradili na mom vijeću, našem vijeću, našoj, vašoj, mojoj gradskoj četvrti, da taj dio novca ostane u četvrti u naselju do. A kad budem radio vrtić u Klari, koji će možda isto biti preskup, ali ćemo iz toga što one naprave zatražiti da naprave u Čehima neku kuću, urede za vrtić i tako dalje. Pa evo, dobro, to je zato što imate taj stil i s jedne strane idemo reći, zato i to jednostavno na takav način možda uspijevate napraviti. Ali gledajući široko na druge četvrti koji nisu toliko sposobni kao vi da prepoznaju način na koji bi izvukli, ispade da mi jako puno novaca dajemo određenim područnicama grada Zagreba i jednostavno ne vidimo razlog zašto bi se to tako plaćalo. Ako uzmete privatnika i on mora dati garanciju i on to mora napraviti kako treba i ako se pogotovo imaju oni pravi nadzorni odbori koji će nadgledati kako se to učinilo. Ali vidimo da masu stvari po kvartovima, barem u Novom Zagrebu zapada, a tako je pretpostavljam i u istoku i u Brezovici, da radovi koji se rade, čak mjesni odbori niti ne znaju da su započeti, niti ne znaju kako će biti napravljeni, napravi se primopredaja i onda to jednostavno kroz nekoliko mjeseci ode k vraku, što bi rekli u hrvatskom narodu. Tako da je moje pitanje išlo prema tome da li bi bilo dobro da nam je podružnica Zrinjevac konkurentna, da imaju tu negdje nekakvu cijenu. Možda bi bilo živahnije jer vidimo da kada se uređuju znači, okoliši grada Zagreba, da često puta uređuju podizvođači, da to nisu naši ljudi iz Zrinjevca, ja ću reći naše smo mi građani grada Zagreba, nego jednostavno da nemaju dovoljan broj radnika da bi oni jednostavno sve napravili, obrezali stabla, posadili cvijeća, Zrinjevac to jednostavno ne stiže. Znači uzimaju se podizvođači. Dakle, negdje nešto ne štima, vidimo da je sve manje radnika, recimo u podružnicama, da nekako ta administracija možda malo previše buja od kad imamo računala, tako da ja mislim da bi trebalo napraviti nekakav balans u svemu tome. Slažem se, ali to nije u jurisdikciji Vijeća gradske četvrti. Mi smo se savršeno našli na onoj analizi da bi predsjednici Vijeća mjesnih odbora trebali činiti Vijeće gradske četvrti. I to je jedino što je stvarno ispravno.
ideja ima moć, bilo da to napravim, bilo da nagovorim na gradonačelnika da to napravim, ja bi to učinio sutra. To bi bio jedan, ne postoji najpravedniji sistem, ali u danim okolnostima to bi bilo skoro idealno pravedan sistem. Već je četvrti sa više mjesnih odbora, ne važno koliko je mjesni odbor velik, to neko riješi s brojem vijećnika u mjesnom odboru. Hvar ima 9, Čehi imaju 5 i to je u redu. Ali vijeće gradske četvrti trebali bi činiti bez ikakvih dodatnih izbora i troškova isključivo predsjednici vijeća mjesnog odbora, a predsjednika vijeća da se bira bilo direktno ili između njih, direktno ili između, čak i nevažno. Mislim da bi bilo bolje birati direktno, zato jer bi nekakav predsjednik mjesnog odbora određeno odbor. Ljudi se dođu u tu dilemu, nije lako imati širinu. Ljudi koji ja iznimno cijenim, sjedim u vijeću, moram ih ponekad podsjećati da nije samo njihovo selo da bitno i da se ne može mjeriti, da nije sve crno-bijelo. Čak i ljudi visoko obrazovani, inteligentni, širijeke, čak i socijalno osjetljivi se ponekad ponesu jer oni nisu dobili. Ja ću reći komentar, kolega Kutića, s njim otvoreno govorio. On se mi poredio s ovim selom. Za Boga miloga, ne mogu ja, najskuplja je voda i kanalizacija. On se rodio u Super Andri na 7. katu s vodom, kanalizacijom, vodokotlićem. Troškove državanja oko Sigeta se ne mogu porediti sa Ježdovcem koji je bio na Sretičkim jamama u to vrijeme. Normalno da su ulaganja u nerazvijena veća. Hoću reći, treba imati širinu da se to napravi. Ostalo je nekih 15 minuta, vrlo brzo prolazi ovo vrijeme. Pa sad kad smo spomenuli Ježdovac, što je s kanalizacijom i svim u Hrvatskom Leskovcu, Ježdovcu? Hrvatski Leskovac ja završi do kraja ove godine i asfaltirati do kraja ove godine. Ako preživi Palir, preživit će sve. Ali ja ga nisam birao, ali on će ili završiti ili ga neće biti, barem neko nek ide drugdje. Istaknuo bih jednu stvar koju nisam rekao, iznimno sam ponosan. Trgane rukavine u Trskom. Ne mogu se puno reklamirati, listi čovjek radi trg žrtva fašizma. Ali na trgane rukavine u Novom u Trskom nema nikakvih događanja. Mi zbilje živimo tamo sa njim. Ja sam iznimno ponosan u projekat, iako nije onako kako bi ja htio. Mislim da je trebao imati malu fontanicu, ali fontanica je ostala gora koliko su ustima zbog svih nekih drugih priča. Ali trgane rukavine treba imati makar malu fontanu i mi iz vijeća, ako građani budu htjeli, ako vijećnici budu htjeli, ako budem imao apsolutnu većinu za to, neću koristiti svoju relativnu većinu koju imam, mi ćemo nakrajno postaviti jednu malu fontanicu, jer trgane rukavine je simbol borbe jedne djevojke, novinarke za bolji život i meni je drago da sam bio prilike da se to napraviti kod mene. I to sporo ide, nije sve onako će napravilo, ali što se mene tiče, simbolika će biti postignuta i to će biti jedan lijepi trg, možda najljepši trg u Novom Zagrebu sapad. Pa dobro, to je jedan, možemo već nazvati, zaštićeni spomenik arhitekture u Novom Zagrebu, tako da to u svakom slučaju ima svoju jednu veličinu. Iako ću postići da mi postane naselje jednosmjerno, dobit ću 208 novih parkirališnih mjesta, Trsko isto može biti sretno, jer je građeno neka druga vremena, kako narod kaže, titna vremena, ima dovoljno zelena zrasku od Jerušice i Revetince koji nemaju prostora. Ali kanalizacija je drugi najveći problem, ja ću ga u Leskovcu riješiti i asfaltirat ću sve, otvorit ću tu školu u Leskovcu i to će biti jedna kruna mog rada i truda za to naselje. To je prva, to je druga škola koju sam preselio sa gradskog, sa privatnog zemljišta. Jer mene je, kad sam prvi put izabran, bila informacija da se škola u Kajzerici 17 godina gradi, nije se još ni počeo otkupio ni jedna zemlja i da se u Leskovcu 32 godine otkupio, nije kupila ni jedna zemlja, sam shvatio da je to tajno u gradskom zemljištu. I mislio sam da će s crkom ići brže, ali eto. Onda Vršina, kad započne dječje igralište? Pa evo, čim ova emisija završi, ja ću nazvati sutra gospodina Bilića i reći da su me građani zamolili da to krene što prije, pa evo, ja vjerujem da ću reći u roku 2 tjedna vi imate točan datum početka radova. I što je, molim da se napomene, to će biti igralište koje će nam holding se graditi iz svih onih visokih cijena što su za našu cijenu, tako da tu u konačnici neće biti tako puno, jer mi nećemo platiti ništa, napravit će nam ga
A ja kad bacim sve na papir, mislim da će vrijediti malo više novaca nego što smo im pretplatili, jer mi pretplatimo 30% do 40%, nije uvijek sve 100%, jel zbilje me radova. Ipak sprava kupljena i vi kad je kupite morate platiti nekom da je ugradi, nekad su ruke koliko, ruke znaju koštati koliko je i gradnja. Znači uzmimo da je 30% skuplje nepoznatih razloga, recimo da 30% je sigurno se plati, a ne bi trebalo, jel bi tako mogo reći. Koliko bi otprilike dugo trajali radovi? Pa ja mislim da bi jedna ozbiljna firma Zrinjasta je u 3 tjedna mogli biti ključ u ruke. Onda znači da ćemo biti pozvani na otvorenje? Apsolutno, evo, obavezujem se pozvati kolegu Zvonka, vi vas se nije ni sve na to otvorenje, pozvat ću vas i na otvorenje Trgane Rukavine i definitivno ću vas kroz 10 dana pozvati na otvorenje mokrog igrališta i da iz prve ruke vidite i to ćemo probati ako se roditelji slože, pusti djecu unutra da se onda vidi na licu mjesta, na njihovim licima. A ja vam tvrdim, poslije te igre na tome svi će spavat ko bebe, roditelj će ih buditi negdje u kući i sna će biti više nego dovoljno jer dijete poslije plaže uvijek lijepo spava. Ajmo, ovo pitanje nametnulo se, to mi je uho sjelo palir. Vidimo da dosta toga se ima prijepora oko njihove kvalitete rada, ali oni su nekako stalno opstaju na ovim radovima. U gradu Zagrebu vidimo da je to problem i u Kupinečkom Kraljevcu, vidimo ovdje da je problem, da se ne drži standarda, dokazivalo se je. Na koji način vi ipak kao vijeće možete utjecati da takvi ljudi ne dobiju više rada? Prije puno godina smo za izbor Mirugljica potpisali neku peticiju da se zabrani njemu raditi. Čovjek nas je stužio tadašnjeg pročelnika Zorana Nevistića sudu, prvostupanska, drugostupanska i na kraju treća stupa je bila on je prav. U Hrvatskoj vrijedi zakon, najniža cijena. A kvaliteta upitna? Nema kvalitete. E, da bude jedno pitanje... Nema kvaliteta, jedini je naš obrambeni mehanizam je da mu ne platimo. Onda dođu više interesi. U svakom slučaju, kogod ponudi najnižu cijenu, na kraju dobije posao, neovisno, i dokaže naravno da može raditi. Moramo staviti ono što on mogućnost rada, dokazuje papir na to, a onda u realizaciji to traje dugo. I ugovori su, idu njima na ruku. Znate, Trgane Rukavine ima dozvolu 90 dana se radi. Ozbiljna firma to napravila za 35-6 dana. Ali on radi 90 dana, jer ti stvarno radi Trg i ovaj, ne znam, tržeta fašizma i ko zna sve. Neke od tih firme uspiju, neke propadnu. A kad nešto bi... Nemojte misliti da mi nikada bude niko nekažnjen. U Odri su jedni dobili na nogometnom klubu posao 80.000, izvali su 70.000 radova. Preklju nisu završili. Znate koliko smo im platili? 4.000 kuna. A izveli su radova 7.000, sve što je nezavršeno, to je taj dio ugovora. Prihvaćaju oni rizik. Oni jesu malo zaroni na tom trgu, upitno je da će oni zaraditi na tom trgu. Ali ako ne mogu završiti, makar duže, i realno jeftinije nego što smo predvidjeli. Znate, ja svake godine imam rebalans u 11. mjesecu, jer mi predvodimo realne cijene, ljudi zarone. Nije ti baš ni u interesu otjerati nekog koji će ti jeftinije napraviti samo zato ili probio rok. Ako znaš da realno vremeno je to ipak će biti skuplje, i onda ti ostane neki 500-600.000 kuna koje ulažeš u nešto drugo. Ako si dobar predsjednik i ako imaš u rujnu u što uložiti, onda ti takve stvari odgovaraju. Pitanje, knjižnica na Laništu. Knjižnica na Laništu. Dakle, govorimo o onome, znači, supermarketu koji je otvoren na onom prekrasnom zemljištu. Ispred imamo taj prostor koji je predviđen za knjižnicu, realno gledano on je mali. Međutim, alternativa, gdje bi se mogla staviti? Ovaj cijeli dio, imamo nešto ono u Savskom Galju, je li tako, jednu knjižnicu koja nije dovoljna. Ravnateljica knjižnica grada Zagreba je obilazila, čak smo gledali u Remetinečkom Galju, ona je samoposlugu Union, samo mislim da je svoje vremeno tržnica grada Zagreba su tražili velike novce. Ogromne novce i sad sam ponudio za mjesto samoupravilo, za Boga miloga, treba 4 milijuna da to privedeš funkciji, ko će to platiti? S obzirom da za 1 000 000 kuna mogu osposobiti ambulantu Odri, što smatram daleko pametnijim. Uz dužno poštovanje, Odra, Hrašće, Lučko nemaju nikakvu ambulantu, a doktorica ide u 12. mjesecu u mirovinu, ona ima ambulantu u svojoj kući, pa neće žena dati svoju obiteljsku kuću, ima koncesiju, to moramo se graditi objekat. Tako da ćemo mi za 1 000 000 kuna osposobiti liječnika opće prakse i pedijatriju u Odri, i to smatram
da je daleko veći potez nego ulož 4 miliona oko prostora Unionu, koji čisto sumnjam da bi završio samo kao knjižnice, vjerovatno bi i mjesni odbor koji se želi izvući iz Centra za kulturu tražio svoj dio. Ali imamo na lanjištu, znači Lidl je napravio onaj dio prostora 90 kvadrata sa sanitarnim čvorom. Da. Što bi to mogli iskoristiti da ne stoji prazno? Zašto bi dali nekom privatnom... Da, prenesu na mjesto samoupravo i ja bi se otvorio knjižnicu. A kako ćemo, ajde nemo to pokrenuti? Ali ne znam kako, nemam ideje. Jer to je prostor temeljem kojeg su oni platili manje komunalne doprinose kada da, su gradili. Da, znate da oni te papire nikada zvijeća, to nije došlo. Ja tu informaciju znam iz naše komunikacije, da. Komunikacije nekih drugih ljudi vas sa mnom. Ali mi nikad u gradsku četvrt nismo, bez obzira na sve upite, dobili nikad nijedan dokument s kojim bi to mogli obraditi. Prostor bi se dao, bio bi zgoda, bilo šak. Ali ja kao vijeće ili gradska četvrt krenuo, ja bi odmah napravio društveni prostor. Ima ništa, da. Po meni onako nema adekvatan prostor za mjesto samoupravu. To bi bilo jedan idealan prostor za jednu novu modernu, gdje bismo mogli, što vi kažete, evo dio za šah, napraviti jednu mini galeriju da ljudi slike ili nešto naprave, na kraju krajeva da možda i damo prostor ovako udruzi za jedne ovakve stvari, da se to snima, da to ljudi ne moraju u osobnim objektima raditi. Ja bi odmah uzeo, ali da bi ja pokrenuo inicijativu, ja bi trebalo imati barem jedan dokument potpisan ili ovjeren u kojem je tako nešto naznačeno da ja mogu gospodinu Lasiću proći neku zajmovinu ili neko za planiranje pokrenuti. Mi, ja kad sam razgovarao sa bivšim pročelnikom Nevestićem, isti odgovor bio sam i od Renate, ona rekla da ne svi papir na osnovu koja ću upisati, jedan koja ne mogu tražiti prostor mjesne samouprave od Lidla, zato li je neko rekao da to pripada i postoji ugovor. To je ugovor iz doba onog naša, kako se zvao prijava i na M veliki. Merlin ili iz doba Bože Merlina. Da, mislim da je. On čak nije to ni demontirao, ali ja pisano traje o tome nema. Dakle, Lidl, ono kad smo mi razgovarali i radili, on je rekao da je to prostor koji mora ostati za knjižnicu grada Zagreba, odnosno za neki društveni odnos, tako da ovaj, jednostavno bi trebalo... Čuo sam to, ali namjerno li slučajno taj papir u mjesnoj samoupravi ne postoji, a službeno ga zatraženo su rekli namjeru gdje bi bilo ovo, ne znam. Ne znam, dakle, sad je bila gospođa Zeković, nema Zeković, nema Bože Merlina, nema ni Nevestića, ja nema pozicije. Znači moramo istražiti i doći. Znači, ako nađete bilo kakav dokument, vijeće gradske četvrće iskoristi svoju moć da zatraži taj objekt, taj dio objekta, da pređe u mjesto samoupravo, kad posljednji dio mjesta samouprave, mi ćemo zgovoriti u šta će biti, to će biti knježica, će biti prostor za šah, će biti društvene prostorije, samo trebamo dobiti dokument na osnovu kojeg će gradska četvrt može postaviti pitanje da se to napravi. Pa evo, približimo se samome kraju. Jedno kratko pitanje, reciklažno dvorišta, imamo ih još, hoćemo li imati na gradskom zemljištu ili na privatnom? Ja sam apsolutno za gradska zemljišta gdje god možemo, privatno je isključivo tamo gdje mi se dokaže materijalno da ne može biti na gradskom. Mislim da sve treba biti na gradskom, ja mislim da je iznajmljivanje privatnih prostora uvijek pogrešno i dugoročno neprihvatljivo. Vrhunac mi je što se mogu složiti na 3 do 5 godina da bude gdje nema vrtića u privatnoj kući, ali isključivo kao prelazna faza do grada na svom zemljištu ne sagradi nešto ili privremeno rješenje zbog nekog buma. Ne vjerujem, uvijek vidim i pušem na hladno kad se uzima privatni prostor za bilo šta, a pogotovo za nešto poput reciklažnog dvorišta što nije hitno interventno. Neću stojati na putu, a to nikad neće biti prijedlog moje gradske četvrti, odnosno kontinuitet će biti gradsko zemljište, privatno, privremeno, bolje nikada. Evo, kraj. Došao našoj prvoj epizodi. Evo, nadam se da sam bio koristan. Šteta što nemate mogućnost da građani zovu i postavljaju pitanja, ali to će vremenom doći. Zahvaljujem se svi, pozdravljam sve i zahvaljujem se svim gledateljima i slušateljima ove vaše emisije i sva pitanja koja pošaljete u ovu emisiju, ja ću se odazvati i u sve što mojim moći odgovoriti. I ako bude nešto traženo, pomoć da se riješi ukoliko je to do meni vijeća. Pozdrav svima. Doviđenja.